Cijene goriva u današnjem danu su tako povećane, to je zapravo, kratko ću pojasniti, rezultat činjenice da je prvi dio prošlog tjedna nosio značajan porast cijena na tržištima, iako je u drugom dijelu tjedna i s jučerašnjim danom došlo do smanjenja cijena, imajmo na umu činjenicu, odnosno treba imati na umu činjenicu, da se svakog utorka cijene određuju kao prosjek cijena ponedjeljak, petak proteklog tjedna. To je metodologija koja već dugo postoji u Republici Hrvatskoj i želim time samo pojasniti građankama i građanima, jer se u medijskom prostoru jutros, sinoć, pojavila informacija da cijene rastu, iako na tržištu padaju. To je točno, međutim, još jednom, dakle, cijene za svaki tjedan od utorka do sljedećeg ponedjeljka određuju se kao prosjek cijena ponedjeljak, petak prošlog tjedna. Prošli tjedan nosio je značajan porast cijena na referentnom tržištu i upravo zbog tog danas je došlo do porasta cijena. Vlada Republike Hrvatske će ovom porastu cijena doskočiti promjenom određenih uredbi na sjednici vlade. U četvrtak one se tiču prije svega dijela umješavanja biogoriva. Na taj način ćemo omogućiti da našim distributerima cijena prosječno padne do pola kune. Očekujemo učinke ovog našeg poteza u narednim tjednima. Kada se prilagode tome, ova uredba vrijedit će do kraja ove godine. Na taj način dodatno relaksiramo stanje na tržištu naftnih derivata u Republici Hrvatskoj. Ono što želim još jednom naglasiti je da je jučerašnji dan, kao i kraj prošlog tjedna, donio smanjenje i ukoliko dođe, odnosno ukoliko se ove cijene od jučer nastave danas i u narednim danima, sljedeći tjedan bi trebao donijeti značajno smanjenje cijena naftnih derivata u Republici Hrvatskoj. Dakle, Hrvatska, kao i sve druge zemlje, funkcionira po principu tržišne ekonomije i cijene naftnih derivata su rezultat cijena na tržištima, budući se u najvećoj mjeri nabavljaju na mediteranskom tržištu. Što zapravo se događa s promjenom te uredbe? Možete to nekako plastično pojasniti? Kakvu obvezu gube distributeri? Dakle, do sada je obveza bila distributera da umješavaju određenu količinu biogoriva u dizel, odnosno benzinsko gorivo. Oni koji nisu to činili, a najvećim dijelom smo imali takvu situaciju, bili su penalizirani s obzirom na europske direktive, to je jednostavno i zelene politike i Republika Hrvatska ih je slijedila. S obzirom na doista izvanredne okolnosti u kojima se nalazimo u dijelu tržišta energenata, odlučili smo ovako reagirati do kraja godine i zapravo ove penale i obveze svesti na najmanju moguću mjeru. Na taj način formula za izračun, za konačni izračun cijena naftnih derivata u Republici Hrvatskoj je uvažavajući fiksiranu maržu na 75 lipa, kao što znate za Euros dizel, odnosno Euro super, te 50 lipa za plavi dizel, će nam donijeti niže cijene u narednim tjednima, odnosno narednim mjesecima. Zašto niste to napravili prošli tjedan i zapravo već ovaj tjedan? Nismo to napravili prošli tjedan, zato što smo, kao što znate, prošli tjedan išli sa dvije vrlo značajne uredbe, s jedne strane s ograničavanjem marži distributera, s druge strane isto tako sa smanjenjem dijela trošarina na benzinska, odnosno dizelska goriva. Dakle, morate imati na umu činjenicu da u ovom trenutku nitko nije siguran do kada će eskalacija sukoba u Ukrajini trajati, što se reflektira izravno na cijene naftnih derivata na tržištima, ne samo nafte, nego isto tako i plina i električne energije.